Tragovi krvi Na mjestu zločina na brutalan način ubio Svi su znali za njegovu prošlost Ali nisu mogli ništa učiniti Sve je bilo uzalud. Dobrodošli na mjesto zločina Prvi Hrvatski čukran podcast Ja sam Tija Ja sam Filip Išče uvijek mi malo uh, glas raspi mm -hmm. I možda, ne znam zašto zapravo sad, a trenutno, ali ok Pa manje nego prošli put, to ćete reći Stvarno? Meni mm -hmm. se čini kao da čak išče mm -hmm. Nije, nije, prošli put je baš bilo kao Ok, uh, stota epizoda Uuu uh -huh. Šta? Dun, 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 dun. Ne znam šta je to bilo. Ja ne znam, mislila sam da svaki će biti neka kad... prepoznatljiva. E, svaki put kad imamo neku uh, neko slavlje ili neke dobre vijesti ili nešto, ful ne znam kako... Aha, u, uopće se ne pripremimo na to da kao kako ćemo reći, šta ćemo <gul> Ali da, sto. Trebali smo, smo neku mimozu nešto A, danas. A, vidiš. Ja, da. neki, si zihar u neki alkohol da bi sada... Pa vjerojatno bi mi to pomogao. Uh, da, stota epizoda. I to stota epizoda kao slučaja, ajmo reći, to jest nije Aha. slučaj, nego je stota, ne znam, šta ne. whatever, epizoda broj 100. Da, ne možeš vjerovat, mislim, možeš vjerovat, ali ono, da. kad smo krenuli, hej, 100, sto, sto. sto je dosta. Puno. Sad, tri broja, tri znamenka. Tro znamenke si ti vrlo hvala ti. Wow, baš smo, dobro dobro nam je. <laughs> Inače, ljudi, danas je tako fucking vruće, snijem ovo usred toplinskog vala, da. ja patim. Ja patim, ja znam da ti no. voliš ovo vrijeme, ali ja... Doraz, jedino što mi ma malo mi, zemlji fali zraka. Mm, mm -hmm, no. Jedno to, ali nekim ljudima fali malo više, tako da se ne želiti. Jel ovo bilo... Jel, jel ovo bilo kao fora na podmornicu koja... <laughs> <laughs> se bože. Uh, da. I'm sorry. Ok, I'm sorry, ali uh, U svakom slučaju, danas za stotu epizodu odabrali smo jedan Q&A Uh, dugo nismo radili od kad smo zadnji put radili QnA došlo je puno ljudi mm -hmm. uvijek imate nova zanimljiva pitanja uh, a mi volimo pričati o sebi jemi ga tako da we're to se promijenilo nije <laughs> uh, kao što smo rekli u prošloj epizodi vrlo vjerojatno nećemo sva stići odgovoriti uh, tako da ćemo uh, plus ako neka nismo odgovorili vjerojatno smo odgovorili na njih prije osim mm -hmm. ako nema neke velike promjene koje ćemo prodiskutirati tako da hvala svima na pitanjima i Krenimo. Krenimo, da. Kao što je Filip rekao, na neka, mislim, bilo je dosta pitanja koja su se ponavljala od prije. Mm -hmm. Kako ste se upoznali, bla, bla. Rekli smo stvarno, tipa možda čak i dva puta smo pričali o tome i u intervju i tako dalje. Tako da, nećemo. Da. Nećemo opet. We're gatekeepamo <laughs> znanje. <laughs> Doslovno it's out Samo poslušajte neki drugi Q&A. E. ok, počnimo. Randomličemo malo, ha? Apsolutno. Barnjak, to je Batočkarnjak, hmm. ne znam, e, pita, s kojom ubojicom imate najviše empatije? Hmm, zanimljivo. A Jeffrey Dahmer, ja mislim. E, da, baš smo nedavno, malo, malo i recency bias, jer smo kao da. sad nedavno prolazili slučaj i pričali smo došto, doš, došto o tome, ali... Eileen Wuornos, isto. Je, I can see iz it. Iz različitih mm -hmm. nekih razloga. I can see it, da. Mislim, ja, ja mislim da sa većinom zapravo mogu jedan mali dio empatije imati, zato što imati uglavnom nešto, se nešto da. dogodi loš u djetinstvu, i u tom smislu onda da. osjetim empatiju, ali za, nejako, za, da, za njih nekako naj. Ja ću reći damer, da je apsolutno mm. da. Yeah. Ok. Anđelka Burić kaže, hoćete li kad obraditi JFK atentat? I vaša mišljenja o teorijama zavjere. Oh, vidiš koja je nevjerojatna sudbina. Baš smo jučer smo bili da. u gostima Uh, I pričali smo nešto o JFK atentatu, nešto, ko da moram tajnu držati. <laughs> pričali smo o tome da postoji nekav mm. dokumentarac da je Tito naredio ubojstvo JFK-a. Mm. Uh, I sad kad kažeš JFK atentat, a ne znam, jako je puno toga tu te sto i nedokazano i takve stvari, ali ima jako puno toga što se actually dogodilo, što se zna da, da se da. dogodilo, ne? Zna se da je ovaj mislim da je pucao od ozgo i da možda je pogodio, možda nije i da se njega kasnije ubilo. Ima tu dosta Možda. Mislim da možda, zato mm. što s vremenom što više epizoda imamo, znaš ono, isto ko što je last podcast, oni su počeli full sa true crime-om, su se kasnije još malo brancha, branch mm. out, sad dosta pričaju i o nekim povijesnim stvarima mm. i tako. Tako da bi rekla mi nikad ne nikad. Ali generalno, teorije zavjere meni najnapornije stvari na svijetu. Ja ih volim. I, I like it. Ako imate neku teoriju zavjere, slobodno meni pošaljite. Sviđa mi se. Meni su, neke od najdržih su mi uh, aerodrom u Dallasu. Ja mislim da je u Dallasu. E? Uh, postoji teorija da je to sotonističko, to jest, um, da, nekav, da, da je napravljeno se jako puno sotonističkih simbola i znamena i da postoji ogromni prostor ispod aerodroma koji se drži kao bunker za najbogatije u slučaju nekakve katastrofe. E? Um, to Uh, tipa jako mi je drago bilo da se Ko je to bio? Kevin Garnett Da se usrao u gače za vrijeme finala NBA Jedne godine i onda je to priznao Prije tipa godinu dana Al tako nešto Tako da više nije teorija zavjera Nego je istinita to. Oh, okay. uh, to i da Titanic zapravo nije bio Titanic O tome sam već pričao prije i tako neke stvari. Da, ima i stvarno bilijardu oko svega, ima neka teorija zavjere. Ja, meni to ful naporno, zato što nekako, i nervira me kad to dođe uopće u epizodama, mm. zato što za mene je to waste of time, jer ne vjerujem u to. Pa onda nekako mi je doslovno kao mm. ono, pričam o nečemu mm. što mislim da je totalni bullshit. Mm. Tako da, ali okej, okay, nismo mi svi isti. E, dobili smo par istih pitanja, to na istu, na istu šemu, mm -hmm. uh, toga koji slučaj ne bi obradili. Mm -hmm. I mislim da smo to isto čak možda rekli. Moguće. Pričali smo o tome i ovako u epizodama. Da. Inače. Uh, Junko, Junko Furuta. Da. I možda vjerojatno najmali James od dvije godine nešto su ga u Liverpoolu. Ona dva ona nekoga, da. da. Uh, taj, to... neki, taj neki torture porn, nešto što da. je ono kao, gdje di, di je cijela priča zapravo to kako se netko mučio i kako je nekoga netko ubio. Je, nije nam baš toliko zanimljiva. Nema, nema tu ništa iza toga. Tu je, jednostavno je ono, većina epizoda bi bilo objašnjavanje na koje užasne načine je neko mučen, a to nam nije... Da. Ne, ne želimo to raditi. Meni su vrhunac bili oni iz Dnepre... Dnipropetrovska. Dnipropetrovski. I to mi je već bilo ono malo prehace. Da. Tako da, lah, ne znam. Kaže, da zamijenite tijela na jedan dan kaj, pardon, reći ću što, bi promijenili u životima jedan drugog ili što bi radili? Znači da a, ja i ti zamijenimo. Da, jer to jer je postoji... vrlo različito nego da Tako generalno sada se zamijeniš sa, sa nekim, nekim da. redom Jer, a, postoji, jer taj, to, to pitanje je dvojako. Ima kao što bi promijenili u životima, što je jedno vrlo duboko egzistencijalno pitanje koje bi imali u raspravi nas dvoje, onako kao, kao jako dobri prijatelji koji pričamo sada. I postoje kaj bi prvo napravili, što je... Freaky Friday situacija. <laughs> Tako da, da, Ovo, što bi promijenili u životima, to ćemo ostaviti za nas, za neki trenutak. Da se ne posjeđamo. <laughs> pa, na primjer, op, misliš da bi... <laughs> ne znam, nisam razmišljala. Ali što bi što prvo je. napravili... Ha, Ker realno, da to nisi ti, da. zato što si mi blizak prijatelj, ja, da, da... on kot neki redomlik, ja bi rekla druga, bi stotila. Seveda, seveda, da sem žena, ne bi bilo kao ženska. Eh. Ja, ne, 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 kao, ne, ne, ja se ne idem tuširat. ne, ne, kao, samo se ne gledam. Nikim. Isuse. Jer isuse. imam, isuse. kao, neugodno bi bilo. Bilo bi mi čudno. Pa da, da. ja to ne bi to napravila. Da. Nego bi, na primjer, ne znam, možda bi napravila nešto da te malo sramuti. Ne, ne mogu vjerovati. A, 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 betrayal of trust. A, ne znam. Ili, ili bi stavio da neku, neku, malo bolju tetovažu na tebe. <gasps> uh, uh, ja bi stavio puno goru tetovažu na tebe. Apsolutno, nešto full debilno što nikad ne bi željela. Ali što ne bi vidjela. Kao ne, ne bi, moj pa ne bi, moj... pa bi mogla ono negdje na leđima dati, ja? Da, jer nikad ne mogu vidjeti nešto što mi na leđima pa... zrcala ne postoji. Pa ne, ali mislim možeš vidjeti nešto da ti je odmah na ruci. Kao, a šta je ovo? A da ti je na leđima možda bi neko dulje, dulje vrijeme ne bi vidjela. Da, samo bi mi se inficiralo, onda to ne bi prala, znači. Pa prala bi, normalno, <laughs> šta te od tetovaža? A koliko, na dan? A ne znam, nije specificirano, e, mislim nije, ne dok znam. Se, dok ne se, se taman, sam, da zamijenimo tijelo taman koliko treba da se tetovaža ne zacijeli. <laughs> e, onda je to moj odgovor. <laughs> ali ništa, ništa seksualno. Bilo je na jedan dan, bilo je na jedan A. dan da sam se zaboravila, okej. Okay. Ali ništa seksualno, to nije, that's out of the question. Okej. Okay. Molim vas, dođite u Srbiju, dvije godine čekam. <laughs> <laughs> Kao na, na kolodvoru ili neke. <laughs> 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 uh, mislim, i, ha, mislim, realno i to smo rekli, mm. da želimo doći u Srbiju, želimo doći u Bosnu, želimo doći svugdje. Mm -hmm. Pitanje je samo koliko ima ljudi koji, koji bi došli na show. Jer doslovno ne možemo financijski mm. uh, doći. Nismo trenutno, mislim, nemamo mi nemamo taj budžet da, da dođemo no. tamo. Ne bi nam se doslovno isplatilo, mislim, morali bi puno više potrošiti para no. nego što bi... Ovaj... Gledaj, nađite nam sponzore, nađite nam prostor, ne, nađite da. nam svašta nešto i možemo. No, jer stvarno je, najveći, nije u želji mi bi, da, da, da možemo sutra bi otišli, da. ali stvarno je u tome da financijski ne možemo pokriti put, troškove, smještaj, i prostor, život, sve to kako bi došli u... Da. A ne znamo, kao nismo sigurni bili došlo 10, 20, 50 ili 100 ljudi. Tako je. Tako da, ono, malo nam je rizik trenutno. Da, i to je što se tiče bilo gdje, mislim i Srbije i Bosne i to, zato što ono, znamo da ima ljudi od tamo, ali nisu, nisu svi u istom gradu, mislim. Da. Tako da, ono, da dođemo u Beograd, mislim, a tamo tipa, ne znam, imamo dvoje ljudi koji ne sluša bubam, a u drugim nekim gradovima imamo više, ali koliko, koliko može putovati i to. Da. Ono, zajebano je. Yep. Ali voljeli bi i nadamo se da će nekad se to dogoditi. Tako je. Uh, planiramo li nastup ili meetup ili nešto negdje u Istri? Istra? Hmm. Mislim, Rado, ja volim Istru. Lijepa je. Da, same. Ali ne znam, mislim, šta, neka pula, nešto tako. A? Možda pula, ali ne znam koliko ljudi ima tamo iz pule koji... Mislim, možda neki tako meetup ili hmm. nešto u, u budućnosti. Mislim ja idem u pulu sljedeći tjedan. <laughs> tako da, ako A, vidite. Ako me vidite, javite mi se. Ali ne ide, mislim sljedeći tjedan, kad ove epizode izađe, ti si već došlo i ošla. A, bravo, da. tako je. Ali, um, mislim, gledajte, da mi... Da, da, nam se otvori ta opcija i da neko dođe i kaže želimo vam financirati turneju, mi bi napravili ono, 20 hrvatskih gradova. <laughs> da, da. <laughs> hrvatskih i okolnih gradova. Da. Tako da sigurno bi Istra upala u to, ali again, uh, mm. financijski, mm. primarno. Da. Biste li odradili slučaj vezan za kultove sekte kao na primjer Manson Family? Mm -hmm. Jesmo. I jesmo. <laughs> uh, to prvo jesmo, ali nismo Manson Family još i hoćemo. Apsolutno hoćemo. Samo je pitanje vremena opet. No. Ne možemo nabiti sve te neke velike slučajeve odmah jedno za, drugu, no. jedno za drugim jer onda što, će, što ćemo raditi sljedećih godina. <laughs> ali ho, malo ih, malo ih širimo da ne budu odmah jedno uz drugo i nedavno smo West Memphis 3 obrad, ne, Children of God. Da. Nedavno smo Children of God obradili kao prvi kult, mm -hmm. ja mislim. Tako da da, sigurno ćemo u budućnosti. Ja no, ne razumijem apsolut, se baš no. toliko kultove za sada, ali siguran sam da ih ima dovoljno. Ima ih full i Johnstown mm. sigurno će biti ono tipa dva, tri partera i tako dalje samo meni su malo naporni uvijek mm. mm, je to ono, uvijek je... uvijek je na isti kalup. Da, nekako, mm. ne znam, tako da ali hoćemo, mm. jer... Pogotovo to što se dogodilo u, u Jonestownu, mislim, je nevjerovatno tako da, apsolutno. Prepostavljam da vodite pogled koji true crime dokumen, kao dokumentarac. Mm, nikad. <laughs> Ako se gledali, koje biste izvojili kao najšokantniji? Mm, šokantniji? Da. Meni je bilo nedavno ono nešto, i kako se zove, nešto girl um, ono smo in picture, gledali. ja mislim. Aha, ne, ok. Nije. A girl in the picture. To mi je bilo ono kao plot twist za plot twistom, kao ono what the fuck. Aha, okej. Okay. Uh, da. Nešto kako se zvao onaj koji smo gledali zajedno, koji smo komentirali Oni mali, na... onom ono malom. Da. Onom liku, fuck, ne znam. Um, to smo gledali zajedno uh, i radili smo komentari traku za Patreon, uh, tako da ako vas to zanima možete otići na Patreon i poslušati, gledati dokumentarac u isto vrijeme dok ga i mi gledamo i onda slušati smo naš Smo ga komentar. mi gledali ili smo ga samo komentirali? Gledali smo ga, gledali smo ga. Sigurno? Da, 100% Onaj klinac kojeg ukrade onaj lik i onda, mislim, bez spoilera, Uh, abducted in plain sight Ne, ali to nije taj, na koji ti misliš. Ne. Ili? lik je ukro curicu onu i onda se udozanim Family falls prey to a manipulative charms of a neighbor. Da, ali ja sam oh. mislila da ti misliš na jedan drugi. A, ah, ne, ne, ne. Na što smo, nismo gledali, nego smo kasnije pričali o tome, onaj uh -huh. mali što je, dobro, nije bitno, nije bitno, nije bitno. Anyway, anyway, abducted in plain sight. Da, o, vrlo i... to me baš šokiralo, kao. Da, da mislim je... da je to još više, imaš pravo. Mm. Meni isto je to prvi sam gledala, bilo kao ono. Hm. Mm. Koi fucking kurac. Da. Ne možeš vjerovat. Yeah. Što je jedna stvar za kojom žalite u životu? Oh. Oj, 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 oj. oj, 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 oj. Uh, za kojom žalim u životu? Hmm. Što ne, ja ovako, ja bih rekla... Okay. Mislim, ne, ne želim zapravo reći što, što, što mm -hmm. sam napravila, ali nekome je sam nešto napravila ružno mm -hmm. prije puno godina. I virala nešto ružno na njegovu tijelu dok je bilo zamijenjeno 24 sata. Dobro. Da. Mm. E, I to, mislim, ja kao generalno, ono, mislim, ono, no regrets u smislu, ne bi nešto mijenjalo u životu i tako dalje i drago mi je što mi se sve dogodilo do sad jer me napravilo tom osobom kako yeah, je sam, yeah, yeah. bla, bla, bla. <laughs> jada, jada, jada. <laughs> e, ali, ali, e, imao tako par stvari koje mi je žao da sam napravila nekome sam, mm. nekoga sam jako povrijedila. Mm -hmm. A, ne znam, boli me to nekako. Mm -hmm. Kad se sjetim toga, baš mi bude krivo jako. Mm -hmm. Jebi ga, moram živjeti s time. Mislim, nisam nikog gubila, ono, ali svejedno. Nije, ta osoba nije zaslužila da napravim mm -hmm. to što sam napravila. Kažem, bilo to prije puno godina. sva nije da o tome stalno razmišljam i to, ali ono, mm. Kao, to, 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 to želim. Uh, ja bi volio da sam išao u druge škole. Mm -hmm. Ja sam i osnovnu i srednju prošao... Oh, fucking, ne mogu vjerovati da ću ovo jebeno reći na fucking podcastu. Ono što najviše mrzim pričati o tome ikada. Uh, i, uh, I osnovnu i srednju školu sam ja išao u privatne škole. I uh, to mislim da me za... Nisam znam da osnovna privatna postoji. Da, well, to jako puno ljudi odmah ono kaže. I ja moram, I have to stand by it. Tako da, bed. Um, I to mislim da me dosta zakržljalo dosta dugo u životu. Mm -hmm. I volio bih da sam išao u mm -hmm. Onak regular fucking škole I nisam Niti iskusio Sad možeš reći ono pa puno toga Si izbjegao možda što je bilo tamo ba, ba. Ali mi u našoj školi bilo puno manje ljudi mm -hmm. I onda je bilo i, S nikim nisam bio baš Nisam ostao ni u kontaktu sa nikim mm -hmm. iz, iz škole i onak malo mi je uh, Žao što nisam imao Nekakvo autentično iskustvo normalne škole sa puno ljudi i sa ljudima koje bi vjerojatno mo, vjerojatno možda još poznavao i danas mm -hmm. ali imam feeling da me najviše nekako društveno zakržalo mm -hmm. i mene i onda da sam ja tek kad sam došao na fax sam skužio kao aha ovo su neki ljudi se moram družiti s njima moram se socijalizirat plus tek sam tada upoznao ljude koji su imali ful liste um, zanimacije koje ja mm -hmm. i interese i onakve nekakve poglede na svijet tako da da možda bi se prije ostvario nekog kao osoba, a ovako imam feeling da sam krenuo sa nekakvim zaostatkom živjet život. Ali, uh, sve u svemu ne bih rekao da žalim za time, jer na kraju dana I'm fine with this mm -hmm. i dalje, tako da. Dobro. <laughs> to je vredno. To je stvarno zbilo pitanje. Ok, Holandža? da, a, Idemo sad na jedno. The silly... <laughs> Let's do a silly one. <laughs> Favorite snack. <laughs> oh, stvarno? Da. Ah, ok, slatko ili slano? Čemu ne, pa... Ti me pitaš k'o da ja znam pa, i šta. Napravi mi fucking o, o, okvire unutar kojih ja moram odgovarati. Fev snack piše. Mater. <laughs> ok, ako idemo na slano. Dobro, možemo reći i slano i slatko što Kokice obožavam. Dobro. Ja fakat jako volim kokice. I mogu biti one iz vrećice, mogu biti one iz mikrovalne, Stoji. mogu biti prave kokice. Kokice su, one mogu biti pojesti milijardu. Uh, full volim i one koje su kao sa sirom za mikrovalnu. One koje smrde kod bogi odvratne, obožavam. Um, č, mislim, čips, share. U, uh, znam što. Little um, salt and vinegar čips. Da, soljo od sad obožavam. Mrzim to v čipsu. Mm. Da. Ok. E, to, ću, to ću nekako, za sad ću ostati na tome, pa ću onda videti, ako ću proširiti sa nečem. Ja, bi rekla. Uh, bademi pečeni u pečnici desetak minuta na 180 stupnjeva. A ah, sad, a pa dobro, je. da, jes, odlično, jesu, odlične su. E, lješnici, bademi, duh, yeah, I lješnjaci i bademi, obožavam. I jako mi je super, uh, ima ih i ovdje sada, ali mm. su, uh, ovdje su skupi za popizi, ne znam zašto, mm. a u Engleskoj sam ih jela stalno, uh, kind bars se zove, okay. to su ti kao, od uh, različitih uh, orašastih plodova, mm. uh, tipa spoj ono proteinska pločica iz, no, E, te korni. e mm. samo što je ovo baš prirodno, fu, ono mm. nema ovih dodataka i sranja. Okay. Nego ti ti orašasti plodovi kako koje, ono ima ih različitih, ima i neki koji ima dojedan kokos na primjer koji obožava. Mm -hmm. Ima uh, neki sa čokoladom tamnom i tako mm. onako malo kao preliveno. Ja. To mi je bilo ono baš top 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 top. Okay. Ali bi rekla od slatkih, bi rekla, dobro, to nije mi se ali kao slatkiš, mm. Rafaelu da mi je broj jedan. Mm. Ok, to je dosta, dosta ja dobro. volim čokoladu, ali nekako Ču Rafaelu da. mi je tako lagano, tako nekako. A, ja volim, a ne znam, snek. Jaffa keksi su meni topčina. Mm, stvarno? Ko, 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 kombinacija čokolade, naranče, ja volim u svemu. Čokolade, naranče, ono što se mi donio, mm. ono je Terry's Chocolate Orange. Da. Ja mogu infuziju mi daj toga, samo deri me. Um, ali jako volim ove kinder proizvode oh, same, pogotovo da. frižder kinder proizvode Aha, u zadnje okay. vrijeme jedem one kak se zove oni nisu hipoji nego oni Oji znaš preljeveni čokoladom su, znam, kaj se so ono u dva komada znam, dolaze znam. oni hladni isuse bože pingvi, milčnite čak i ja nisam, Maxi veliki King? Fa ja nisam veliki fan Maxi Kinga a ja pingvine volim da? Molim? Da. E, pingvim ima ono što mi... Ka... Pingvim je pozitivan na svemu ono što mi Maxi King ne funkcionira. Jer Maxi King mi je previše žvakast. Uh. Ta čokolada vani nije hrskava. Uh. I want it crispy. Kona kinder pingviju. Kada to zagrizem zagrize mi to zakrcne... Mm. Nije mi ta čokolada mi ne valja. super je... mi je kako točno suprotno imamo uh, novce za Ne, ne, Maxi ne, ne volim, volim, volim uh, moment uh, hrskavosti. Uh -huh. Ali ta tamna neka kao čokolada, nije mi, nisu mi... Baš mi, ne... mi dodaje taj jedan, nije, nije mm -hmm. mi onda pre slatko. I Maxi King imam film da je previše slatko. Yeah, je, ali to nikad skoro ne idem. Mm. -hmm. onda on, it's a treat. Je, je, je uh, Želio sam reći još shoutout uh, Interspar uh, čipsu u onoj svjetloj plavoj vrećici onaj chips najblend bez ikvog okusa, mm -hmm. to friend moj opisao je ko hostija. <laughs> e, ne znam kako se te neki neki glupi talijanski sfolja svo, sfoljatini, ili tako e. nešto. Oh, isuse bože. E, sad si me sjetio, imaju oni neki kao krekeri. Mhm. Mm ali ne znam koji je brand. Niti ćemo ih reklamirati Tako, bez da nam pošalju. Kao okrugli su, imaju unutra... U, rupicu. Da. Oni elefant. Plavi, tamno plavi. Evo, tamno plavi. Aha, Evo Pardon. pardon. A, ok, elefant, ako neko radi za pošaljite nam kutu Isu, toga. Da. Ali ovi sa rajčicom. Oh, rajč... Da, to mi je... To... Jer to je kasnije došlo. To nije bilo u prvom breću stvari. Ali meni je i uh, honey mustard. Ok mi, ali nije mm. mi ništa. Ne možem se usporediti. Ja sam ih prošlo ljeto. Je, je. Ja baš mi počeo na prošlo ljeto i sad ću mm. ovo ljeto isto, no neka mm. za nakupanje, ovo ono. Mm -hmm. Ja, mislim, mi to možda čak zajedno... Sigurno jeli. smo zajedno jeli u nekom trenu, da. Čak možda probali... Na nekom probali, putovanju ili nešto, da. Možda čak probali prvi put... Probali prvi put rajčicu. Možda. Iskreno, ne znam, ne mm. sjećam gdje sam nešto bio. Nešto tu... Da, uglavnom, to mi je super. A mm -hmm. e, nisam... Mm. Meni je čips kao ok. Da. Nije nikad, skoro nikad ne kupim čips, mm -hmm. iskreno. Jedno ono, ono, kao neki ljudi dolaze ja, naš, pa koji nešto, pijemo ovo, ono, poješču ga, mm -hmm. nije da mi je... Ja, ali nije mi toliko. Ja sam fan ovih sour cream, onion, Uf, tefore, mm. cheese and onion, ono, kao baš oni smrtljivi. Ne, ne, daj mi papriku. E, paprika, ovisi koja. Na primjer onaj X-cut od Laysa, u onoj crnoj vrešici, oni koji ima jako na Jer je to rebrs? Ja ti nisam baš rebrasti. Ja mrzim rebrasti čips. Da pače. Ali ovo je onaj onaj jako, kao nije rebrasti više, nego je više cik-cak ono. Mm, e, mm, mm. Ali rebrasti čips, da, ne, apsolutno. Čipi čips, rebrasti rajčica, to ću ba, baciti kroz prozor. Ali ono što ja jako volim, I'm a basic bitch, znam, je, baš sam ono najbijelija, najobična osoba ne na svijetu. Pringles. Volim Pringles, da. Ja, ali ne. Uh, slani, obični čips. Da. Super. Uh, u engleskoj kettle... Kettle chips, peppercorn. Mm -hmm. corn. Znači, crna vrećica. Oh, okej. Okay. Da, kao samo sol i, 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 i papar. Er. Aj, sol i papar je Ali dobra. Ali to je ono da. Ručni, ručno rađen mm -hmm, kao mm -hmm. chips. Našta? Mm, no, to mi je bio uvijek na... Uh, to bi sad, evo, I, mislim, pitaću frendicu neka mi donese iz ja, engleske Da još da. jedan, ako može. Aj, sad, koliko ima mjesta u... <laughs> mislim, ne znam, pršut, kao šta je još odgovor na ovo. Kulen, super, super izbori. Sir. Sir. Uoh. Neka platica. Oh. Ok, Absolutno. dobro, sad si okay, samo o hrani. O, o hrani možemo pričati stvarno jako dugo, skoro više nego o nama. <laughs> kad ćemo opet u split, ima takvih pitanja, mm. znači, kad ćete ovdje, kad ćete ovdje... I za ljeta nekad. Da. Već smo počeli neke razgovore, neke planove i mm -hmm. tako. Mm -hmm. A, nismo još ništa definirali i nećete još ništa znati. Da. Ali kad bude bilo vrijeme, kad se vratimo nazad u devetom mjesecu. E, onda ćete se sve ćete početi možda čuti. <laughs> da. A, je li nam neki susret sa fanom na live ili ovako na ulici posebno ostao u sjećanju i zašto? Uh, mislim, na, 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 na lajvovima je uvijek savršeno. Jer nakon live kada kad samo vidiš odako red ljudi koji je ostao i koji da. čeka, to je sulud osjećaj i nema, nema ništa što bi se moglo uopće usporediti, imam feeling. Sa time, uh, svi su na neki način kao super, ne znam. A, da, sad kao sad ono, kao ali ima ono, pa ima ono, ljudi koji su nastražili potpise za tetovaže da. ili crteže neke za tetovaže. Uh, ljudi koji dođu sa svojim ovim polaroidima možda, pa se ona kao malo slikaju. Pa kao ovo tu. Um, Ne vem. Jaz bi, ja bi iskreno rekla, mislim, ne želim, želim odvajati, ali čujem odvajati. Uh, Izdvajati to je. Uh, Ella in Angela. Oni dve, da, absolutno mislim, da so oni megafans. Mm -hmm. uh, I stvarno obožavam zato što ja vidim dosta sebe u njima u smislu pristupa i tako mm -hmm. toga. Ja sam takva za neke artiste isto mm -hmm. ono bila kad sam bila mlađa, pogotovo. E, I naš ono uvijek su prvi tamo, mm -hmm. prvi su kupiti karte, uvijek. da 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 naš. E, baš su i ono međusobno imaju tako super odnos nekako njih dvije i, i non-stop si ne znam i pričaju o onama međusobno i to pa su nam slali neke poruke o tome tako mislim. Mislim imamo baš... u, u okviru njihovu da. poruku. <laughs> da, tako da nekako mi je to uvijek uvijek mi je to posebno i čak sam srela ono dok sam izlazila u kafeću iz VCA sam baš srela mm -hmm. uh, Elu i ona samo što nije ona bila. <laughs> <laughs> jer mi je očekivala, bila samo ono random, negdje smo se sreli. <laughs> uh, Shoutout i uh, njihovim uh, stikerima mojih tweetova, koji Aha. koriste u Whatsappu, gdje uh, mogu cijeli razgovor uh, uh, voditi samo po, po stikerima mojih tweetova. Tako da, to nije uopće creepy, nego je super. I love it. Da. <laughs> uh, da, a ovako, inače, vani, uh, sjećam se kad sam jednom sam sa kolegama s posla sjedio mm -hmm. na kafici, jer uh, nismo imali struje u uredu. I uh, tamo smo nešto pričali, ono svih 20 nas sjedimo na ono, kavi, i samo je došlo par cura kao iz blizine, kao, a, ste Filip, mi da, jesam, Pričekajte da se slikam s vama ispred svih ovih mojih kolega sada. Uh, to, je, to je bio dosta um, cool potes. Um, ja obožavam kad, kad nam se dođete javiti. Da. Bilo je jednom, jednom ispred starog me neko prepoznao, jednom ispred stare me neko prepoznao. To je bilo kao dosta validating. Sa kao, o, samo ispričajte me roditelji na sekundu da se da pobrinem. Da Da se pobrinem za, za, za ove fanove. Ali, mislim, moramo biti diplomatski raspoloženi i reći da nam je svaki uh, susret sa bilo kojim Men, fanom Apsolutno, naravno, da. Pitaju mene, uh, kaže te ideš ti na koncert Joker Outa 11.11. u 11. Tvoricu kulture? Znam da Joker Out dvije večeri, mm -hmm. ali 11.11. 11. je uh, Vojko isto. Je, da. Mislim, nemam karte ni za jedno ni za drugo. Mm, za sad. Uh, za sad, ali, ovaj, vjerojatno ću poći na jedno ili na drugo. Mm -hmm. Ja mislim da bi mi mogli na Vojke ići. Eh, možda Vjerojatno. Okay. Čuo sam, ču sam nekakve teorije, teorije, to je možda samo neko na Twitteru napisao, ja isto govorim teorije, <laughs> da će Joker Out biti predgrupa Taylor Swift. Molim! U Beću, Damn. ali to je kao, sumnjam, iskreno. Plus mislim da putuje. Ne znam hoće li u Europi predgrupe biti europske. ili će biti... Pa nekad bude kombinacija, podlazi. nekad ima i dvoje. E, Zavisi. Ve, ne znam. Ok, dobro. To, actually, sad kad sam rekao to na glas, imam feeling da je potpuna laž bila, nego da je samo neko koji je manifestirao to. <laughs> Tako da, ispričavam se. Kako za vas izgleda savršen dan? <gasps> savršen dan. Hm, ovako, ovo je jedna dvojaka stvar. Ja, ja trenutno ili bilo kada kada moram nešto raditi ili nešto ići ili biti produktivan, bi rekao joj, da se probudim ujutro, da imam stan skroz za sebe, da idem gledati serije, da si naručim hranu, cijeli dan sam u piđami, ništa mm -hmm. ne radim i fin da idem spavati u neko normalno vrijeme. Ali kada se to dogodi mi uvijek dosadno i želim se s nekim ići družiti. <laughs> da. <laughs> Tako da... Uff. Ali za savršen dan, a mislim, ovisi. Ako imaš ono savršen radni dan, bi bilo ono, završiš s brzo i... Mislim da bi neki izgled bio u to. Inkorporiran. Mm -hmm. Mislim da bi bilo neko rano, prolječ, rano do srednje proljeće. Mm -hmm. Da je onako tavan lijepo toplo i fino i lijepo. Mm -hmm. I negdje u blizini okolo da se idemo vozikati, negdje jesti, nešto vidjeti, ne previše tjelesnog napora ni ništa takvo. Mm -hmm. um, I fino, na ne, u neko pravilno vrijeme doma možda još uhvatiti neko kino ili tako nešto. Okay. Ta, ono ta, to mi se čini kao jedan. Ono zagorje, neko meso zagorje. jest, pa tak nešto u blizini. ne Nekdo okay, je. Fino, je. Dej povako. Meni je vako. Na moru, definitivno smo mm -hmm. na moru. Leto je. Jaz sa partnerom, mm -hmm. ki će biti nekada, o, nadam se. Jaz sad rad imam ustaviti kot savršen. Sabr, općenito dan pa koji bi se mogo... dan. O. Kako za izgleda, završen dan, tako. Znači, mi okay. se probudimo, okay. bijele plakte izgužvane, okay. tu, ono naravno, mm. odmah neka, neka akcija, odmah mm -hmm. ujutro, ja volim. Pa Onda nešto, možda na balkonu mm. jedemo tipa neki croissant, nešto tako, neki doručak, mm -hmm. moment. Onda iza toga, uh, bim, idemo na barku. Oh. Sad nas je malo više, nismo nas dvoje sami, okay. nego moji neki najdraži ljudi su s nama. Okay. Imamo frižider, mm -hmm. imamo vino neko, možda Aha. neki um, ne, neko dobro bijelo friško vino ili Aha. neki roze, nešto tako. Mm -hmm. Crno je pre, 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 previše, pre, pre, previše za, previše, za, da. za dan. Uh, možda moment mimoze čak. Oh. iako, Možda ipak ne, ne vino može biti za more. mimoze. Mimoze bilo prije sa croissantom. Da, da, da. Samo piješ so, da. <laughs> da. Znači idemo barkom slash gliserom, vjerojatno, tako da možemo ipak ići malo dalje. Super, joj, vjerojatno. Da, kao na naš da nije već sad, bovo, moramo da. pet dana. Uh -huh. I onda negdje iziđemo, negdje, uh -huh. ili na neki otok, ili na poluotok, ili zavisi uh -huh. gdje smo. Uh, pođemo nešto jest u neku konobu koja je mm. ono... Danas smo lovili ovu ribu i... To Imate je. ovo i to je to, da. Da. Mm -hmm. Tamo lijepo jedemo. Uh, opet neko vino, možda. No. <laughs> Iza toga kupamo se, naravno, o, malo smo fino. na plaži. I onda pođemo malo se odmoriti. Mm -hmm. Opet u te bijele plahte zgužvane, onako, mm -hmm. uh, puše, mm -hmm. zavise, onako, na, ide na, da, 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 navratimo od balkona, onako. Mm -hmm. Da, uh, tu opet malo akcije i tako. I onda nakon što se, kad se probudimo, opet malo akcije. I onda uh, i onda idemo uh, van, kada negdje se prošetati. Mm -hmm. I onda idemo, lijepo sam se sredila... Mm -hmm um, moj partner Vica R, whatever, uh, se isto sredio. La, i, o, la. Um, dobro. Mm. Uh, mi smo dvoje sređeni. Aha. Oboje smo sređeni. Oboje smo sređeni. <laughs> I idemo na večeru. Mm. Negdje je lijepa romantična večera. On meni odmeće stolicu mm -hmm. i tako. Dok sjediš jedemo u njoj ti neku... stolicu. Dosta, presni jesti. <laughs> uh, jedemo opet neku, neki, neki, mm. neki Neki morski moment, verjetno, da je neke ribe sa zagradila in tako dalje. Uh, Prošli ćemo se malo. Uh -huh, uh -huh. In idemo doma. In ono. Bem, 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 bem na svojo jaz akcijo. In to je savršen, za me savršen dan. Ok, zdaj kada već. Eh. Ok, sad, ja ću blagi. <laughs> blagi adendum ću dodati. Um, Ti, ja u pijami ručio ranu. Budim se pored Dua Lipe na njenom brodu. um, okay. Uh, u, na šta je? A, dobro, mogu sam neki koncert isto ubaciti. Oh, <laughs> <laughs> Saka, mogu sam ubacit neki koncert. Dobro, dobro. Uh, ok. Jel je u, ulazite brzo ili se ka babe namačete? U, <laughs> uh, I have a lot to say. Ok, Brzo. Kren odmah, Isto. bez razmišljanja. Isto, pomoguće Fucking... skočiti. Oh, Isuse, sam mola nekoga, tako da, je, da dno nije ni blizu, da mogu samo skočiti kako hoću. Ja, meni je najdraža stvar za raditi u moru skakati. Mm -hmm. Obožavam. Daj mi jedan mol, daj mi nešto da se mogu popeti, skakat, da mogu raditi salto u naprijed, u nazad. Damn. Da, apsolutno, to mi daj. šest sati, samo unutra vano, unutra van, unutra van. Kod djeta. Da, mjete. definitivno. Ja sam to djeta, ja ću skakati. Oh. Cute. E. To je, i tako da, i, i to mi smeta kada kad su one plaže i onda se ulazi unutra i onda hodaš 100 metara i da. do koljena si u moru, a evo, djebi s njima. Daj, da. mi, daj mi mol neki. Sve, e, i ona nema nikad si s nekim ko se namoče, mm. I onda ja uđem i onda moram čekati Ma, špet sati. Da već da napraviš s... krug jedan, da, otplivao se, vratiš se i oni se još tamo... <laughs> evo, onak, ja, Bože, da uđeš ne onak pustala, do koljena i onda onak uzmeš priče, sa rukama da. i onda ono, do ramena si malo kao... Namo... Bez ne u, bez no uvrede. respekt. Mislim, bez uvrede, ako radi, ste mlađi od 50 godina, <laughs> nam respekt. Ako ste mlađi respect. od 150 godina. <laughs> Najdraži trenutci u vašem true crime karijeri. <laughs> Ljubi, jako lijepo uh, true crime karijera. True um, crime karijera. Ja bih rekla live show. Uh -huh, uh -huh. uh, svaki live na neki način. Prvi je bio baš ono, kad smo prvi put izašli, ono vidiš da. ljude. Da na mjestu jednom koji sjede Zlučno. i čekaju te. <laughs> da. Uh, I ono, u, u živo baciš neku foru i ljudi se nasmiju i onako je kao oh my god, ovo je tako dobar osjećaj koji gura se um, Definitivno to, uh, vidjeti prvi intervju, koji isto možeš kao šerati da. okolo i kao ono, oh god, ovo je na internetu, neko drugi nas je našao i video intervjuirao, što to je due, Hvala. Uh, upoznavanje s ljudima opet. Da. Definitivno. Da, istina. Ali, da, je. I imamo još nešto što je meni trenutno um. jako, jako visoko, ali da. još uvijek ne smijemo ništa reći o tome. Ha, ono, jebi ga. To ćete isto morati malo pričekati. Dobro, ali znat ćete nekad kad da. se to dogodi, da. ali jako uzbudljivo. I ono, kad smo prvi put počeli dobijati poruke od ljudi koji nisu na neki način bili vezani sa ljudima koje mi znamo, ono, da nije prijatelj od prijatelja ili neko koji je preko storija video pa išao poslušati, nego on javiti se netko i nemaš pojma ko je. I samo kao, e, samo da javim, otkrio, otkri, otkrila sam vas preko Spotify-a, rekomenda da super ste mi, sve sam poslužio. Okej, okay, hvala, ali okej. Okay. Uh, Volite li cvijeće? Iako da, koji vam je najdraži cvijet? Hmm, li imam ja najdraži cvijet? Ja imam, meni su božuri najdraži cvijet. Aha. Samo što je problem s njima što jako, jako, uh, tipa ono dva tjedna samo u, u godini su aktualni. Aha. I ja ove godine nisam dobila niti jedan o oh. Tako da, malo jadno, iskreno. Mm, malo call out, osjećam se malo... Mm. Ne, od tebe, nisam trebala od tebe. Da, zašto ne? Pa iskreno da, zašto ne? Zašto ne? Fuck you. <laughs> ok, ne toliko daleko, ali dobro. Um, ne znam, ili ima ja najdrži cvijet? Ne, hoću opet bit basic. Reći ja fakat... Ruža? Da. Lijepe su, jako ruže, su da. Kao estetski su baš, they fuck. <laughs> pa realno, baš su jako lijepo cvijeće. Baš je definicija cvijeća kad vidiš cvijeće. Koji vam je slučaj bio najdraži za istraživanje i snimanje, a koji mm. vam se baš nije dalo obrađivati? Meni najdraži za istraživanje je vjerojatno bio Bandi, zato što je ono, mm. kažem, iako je bio, mislim, jako užasno puno informacija, mm -hmm. ali nekako sam jako puno sam vremena i dala i čitala sam i knjige i gledala... Mm puno puta i dokumentaciju, ono, tako da nekako sam se totalno imersala mm -hmm. u taj experience, što zvuči za pružasno, jer <laughs> čovjek je masu ljudi. No. Ali nekako mi je bilo jako zanimljivo. Mm -hmm. Osjećala sam se kao da ono mogu knjigu na njemu napisati, mm -hmm. mislim. Mm -hmm. Kužim. Uh, ja mislim da su mi nekako najdraži oni koji već imam nekakvo blago znanje od prije, tipa iz nekakve pop kulture ili nešto da znam, mm -hmm. pa onda tipa O.J., Braća uh, Menendez naravno i bandi i dameri i sve to, da znam nešto o njima i onda da krenem još više čitati i istraživati, onda mi uvijek zanimljivo je te rupe ispunjavati sa informacijama koje nisi znao, a onda dođeš do nečega što je kao, a, Isuse Bože, znam za ovo ili znam za ove eventil, ili znam za, da, tako da možda to. A kojena se nije baš dalo obrađivati? BTK, mislim, ja ja ću reći zato što ga mrzim, ali reći ću Dorotea Puente, je ful Napor. To je bilo mišljeno, ajmo, meni, ko smo krenili, ali je bilo veliko ljudi pitalo, ajdejo, ono je tam bilo izginilo, neki komentarece na Unwisselu, pa kao, ajdejo zbog toga čemo. Mm. Ali iskreno, malo preko kurca. Mm. Ja, mislim, da spomenula si spomenulasi več uh, Nipropetrovskega. Mi je baš, kad sem počel čital, da tam je bilo. Kao, oh. i cijeli taj bi ta lokacija i to vrijeme i sve to je baš bilo ono ev, skroz ja. depra od početka do kraja da da ja. al dobro to, to, to mi nije bilo kao da mi se nije dalo ono više mm. mi je u tome kao da mi je bilo užasno mm. to na, to, to obrađivati mm. i, i emotivno mm -hmm. ali nije mi bilo ono kao ajme meni naporno mm. kao što je ova glupa pedevea <laughs> koji vas je uh, žanr ili bend najviše oblikova kao osobe Mm. Mislim, vjerojatno može biti izvođač Ne mora biti band mm. Ja ću reć ja reč... Ti ćeš imati puno bolje odgovore na ovo Jer ja nisam dosta pre, b, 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 Detaljno slušao muziku Do dosta kasno u životu mm -hmm. Ajmo reći ja ću reći Blink 182, znači Blink, ono, to je prvi moj veliki band, mislim prvi band koji sam slušala full, osim tipa, ne znam, Kolonije i tako, kad sam mm. baš bila djete malo, malo djete. O, četvrgodišnja Da. Uh, ne, Blink, definitivno, oni su mi bili prvi album kojim, koji sam mi kad kupila, uh, bila sam obsevnuta totalno snima. njima, mislim, još uvijek ih obožavam, mi idemo u desetom mjestu na koncerte. Oni su mi, oni su me baš dosta oblikovali, da sam ih počela slušati, pa ono, kraj, Osnovne. Mm -hmm. I zapravo taj cijeli punk rock, ono. on i sam 41, The Offspring, ta neka ekipa je baš dosta utjecala bila na mene tada. Mm -hmm. I sjećam se, ja sam doslovno, znači imala sam snimljeno na vhs sam snimila sam dok je bio spot na, mm -hmm. uh, na televiziji. Sam snimila na kazetu, wow. jer nije bilo mm -hmm. youtube da. I ja sam imala tipa 14 godina, bubam, tako nešto. Svaki dan... Prije nego što sam išla u školu, znači ovak, moj ritual je bio probuditi okay, se okay. i upaliti All bjele, the small bjele things. Bijele, zgužvane uh, plahte, croissant <laughs> neki i All the small things. All the small things, Aha. skakanje ispred televizije svaki dan. Odlično. Znaš koji hype? Da. Ali svaki dan isto. Da. Ja taj hype, ja, ja ne mogu vidjeti da sam to radila. Mene je to toliko usrećivalo, ja sam da. toliko ne znam, baš mama me na to podsjetila da pred neki dan, ono, kao no. ste to i ono, i nije mi rekla, ajde, glupa ću malo šta radiš, razumiješ, ono, imala je, kao vidla je koliko mene to veseli. E, I ono, gledala sam njihove DVD-ove, bla, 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 baš nekako su me odgojili, mm -hmm. bili su mi neki neke figure mm -hmm. u mom životu jako ovako biti. Da, ja ne mogu reći da imam ništa niti od <laughs> takvo do puno kasnije u životu. <laughs> Ako išta, slušao sam jako puno... Ad, ne znam šta je tad fucking bilo povod. Jako puno repa. Rebatno, okay. Ali ne mogu reći da me rep na ikoji način oblikovao ili odgojio, dobro. jer nije. Pa dobro, ako A. nije, nije. Al, um, da, ne nemam, dobro, ne, nemam odgovor za ovo. A jebiga, je. okej. Okay. Koliko dugo ste planirali napraviti podcast prije što ste ga zapravo napravili i kako je to izgledalo? Mm, vrlo kratko. <laughs> uh, s tobom nema uh, pimplanja i diddling about. <laughs> što sa mnom to je se relativno često dogodi pa da mislim da da, da nisi ti ta tako je pokrenula dosta stvari ne bi se to dogodilo e da relativno brzo zato jer sam ja već imao opremu jer sam prije da. snimao sa bratom uh, kao zajebanski neki podcast za vrijeme korone uh, i dok nisam imao posao i tako da smo imali i mikrofone i ovu zvučnu karticu mm -hmm. i mogli smo relativno odmah početi. Da. I kad smo se dogovorili, smo samo morali smisliti dizajn, ime. Da. E, ti si istražila kako se dodaje na Spotify. Da. E, i da, to je bilo to. Da, i doslovno smo samo htjeli da bude na Halloween, ili tako? Ono, kao e, to, tako to, je, bravo, bravo, bravo. je to bravo, će bravo, biti da. taj, ali mislim da je ono doslovno unutar mjesec dana. Unutar da. ako, da. ako je to <laughs> Uh, koji su vam bili najdraži crtići kao djeca? O, uh, filmovi ili serije, oboje. Crtić Dexter. Da, Dexter u misliš? De, ne, <laughs> Samo Dexter <da> se... <laughs> kao. Dexter <laughs> u laboratori. da, apsolutno. Da, to mi je da, bilo ja kao takav, da takav hit, takav hype jer sam ja ja sam se smatrao pametnim dječakom. O, oh, a ti si i bio pa. hvala, bio. <laughs> pa nisi dječak više. I, uh, I onda mi je Dexter bio kao, no. Ona... A, oh, on je isto pametan, iako đubre. Da, je isto je pametno. Iako vsi ti Hanna Barbera, Cartoon Network, crtiči so mi ono, brutalni bili. Scooby Doo, na primer, obožava. To mi je bilo, zato je zato isto ono, neka misterija, neko rešavanje, nekaj v mm -hmm. uh, kako kul. Cool. Uh, Johnny, bravo. Aha. Um, Leteče med, deči meni. O, ne meni. Ja da mislim, da ne... smo čakali. Ja, mislim, da je. Jesmo... Da, meni su baš bili top. Obažavala meni, moji moj crtići koji imaju medvjeđu vrstu u sebi su um, Gummy Bears, ona, ona ekipa. će dobra srca? Ne, ne. Oni, oni, ona ekipa koja živi u šumi ima napitke i onda popi taj napitak i onda postanu bouncy. Moj? Da. To je kao disney crtiće, ja mislim, tako nešto. Jer je to bilo na Super rtl -u. ja sam to na njemačkom gledao. Gummy bare Bande. A, okay. Da, hit. To i oni Chip and Chap, ona dva... Chip and Dale su na engleskom, ali su Aha. na njemačkom bili Chip and Chap. On je jedan koji je obučen kao Magnum, a jedan koji je obučen kao Indiana Jones. Oni dvije vjeverice. I onda i idu na avantura. Mm -hmm. Oh, hit. Zato jer to, to moje djetinstvo i moje gledanje crtića se dijeli na dva dijela. Kad smo imali Cartoon Network i kad nismo imali Cartoon Aha. Network. Jer kad smo imali Cartoon Network sve je tamo, je bilo obavezno. A nakon toga je bio na Super RTL-u i tako sam učio mm -hmm. njemački jer kao... Što oni govore? Niko ne zna. Da, pa tako je dosta naše generacije učilo. Kremenka sam ja povoljna. A, meni nikad nije Jeli, da. ja sam ga ful voljela i sjećam se da sam imala uh, album sa sličicama, uh, okay. da imam jednu sliku svoju, mislim od kada sam mala, mm. kako sjedim na fotelji i gledam taj, mm. taj da, tako nice. okay. da super mi je bio, uh, Pink Panther fora isto, no oh, ne da. znam, uh, onaj Ernest Vampir mi je bio cool. Mm -hmm. uh, um, um, kako se zove, Nick Praskaton. A, da, oh. da, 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 kombinira. Bru, brutalno, mm. brutalno, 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 yeah, Uh, te, fore sa nekim istraživanjem, sa nekim detektivima, nešto. O, to je, iš, imam da je feeling djeci ee. ono baš jako zanimljivo. Viš to se povezano sa Je, istina. A š, ako se, što se tiče filmove, to je... Svi psi idu u raj. Aha, to, da, ne. Znači, taj, mm -mm. Cetić sam pogledao toliko puta, mm. toliko sam plakala. Znači, ja ne znam, sad ja mazohist, zašto sam ga gledao toliko puta. Ja to nisam gledao kao djete i odbijam pogledat. Kao... Ja ga ful želim sad gledat. Mm. Mislim, sad, kao, Filipe, sad, sad, i, do, sad... nakon ovoga mi gledamo a, alt tab <laughs> da. na kompu i uh, Da, ne, ne. Ali nećeš ga sve na isti način doživjeti. Ne, da, sigurno. Ali sam siguran da će biti tužno. Da, tužno. ali ja, on je toliko protkan. Mhm. Mm to jest moje tijelo i moja duša i sve moje toliko protkano mm -hmm. s tim filmom da ono, znam točno na pamet mislim neke scene i to naravno mm -hmm. da se ne sjećam svega mm -hmm. i mislim baš bi voljela pogledat sada da vidim i te neke odrasle fore se sjećam da su tipa ono neki od tih, mm -hmm. one o nekih bulldog ne znam tipa puši cigaru ono cigaru baš tako ako bi, to ako bi neki pas pušio cigaru to bi bio bulldog 1000% <laughs> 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 da. da od filmova baš toj story Pogledao ga milijardu puta. Nikad nisam. Obožavam. E, što se tiče ovih uh, Herkules, definitivno, okay. obožavao. Pogotovo zato jer Meg u Herkulesu aha, je, o, o, kao, ona on je moje, moj prvi crush, vjerojatno. To je bilo kao, aha da, ovo, ovo je tip žena koji, mm -hmm. za koju ću ja doživotno ići. Um, Tarzan, brutalan, mm -hmm. pogotovo zbog soundtracka, Phil Collins uništio. Mm -hmm. Ali Tarzan sam volio i Pepe Ljubu Jer okay. je, da, jer su bio bi onaj subplot, kao dobro, Pepe je super, krasno, ali bio je onaj subplot sa miševima i mačkom koji ih lovi i ja sam obožavao tu mačku. Bile, mislim, mrzio, jer je negativac ultimativno, ali zato jer je Urnebesno bila animirana i mene to jako nasmijavalo. Cute. Moji odgovori. Dobro. A... Jeste li sretni? Bo... <laughs>

ali trenutno, baš sam neki dan sam si pomislio koliko mi je trenutno dobro i sve mi, imam feeling da je neko posloženo. Ja volim, mm -hmm. mislim jebiga, djevice smo, volimo da su stvari posložene i da lijepo funkcioniraju, da lijepo ide da. i imam feeling da imam dobre rasporede i da imam dobre rokove i da dobro sve ide. I da ne, jer jako puno puta kroz život i ovako u zadnje vrijeme pogotovo imam feeling da imam previše toga mm -hmm. i da ne mogu pravilno sve to mm -hmm. um, odrađivati i onda da pati neki element mog života. Trenutno imam feeling da je sve, sve što radim, da mi, da mi ide dobro, da imam vremena za sve, da kvalitetno to odrađujem, mm -hmm. uh, posao, podcast, uh, prijatelji... teretana, da sem krenil po, no to isto ogromno vpliv ima. Tako da, baš, baš bi rekel trenutno, en da. Super. Ja bi rekla uh, isto generalno da, uh, sad trenutno neke osebne stvari, pr prolazim pa mi to baš in nije. neka sreća uh -huh. uh, što se toga tiče, ali sam zapravo jako ponosna na sebe uh, kako hendlam uh -huh. uh, sve i nekako imam osjećaj da sam, za, da sam uvidjela nekako svoju veću vrijednost uh -huh. nego što sam do sad imala i jako sam zadovoljna i sretna s time kakva sam kao osoba uh -huh. i koliko sam napredovala, kako hendlam život generalno i ono, baš jako, jako puno nekih dobrih stvari mogu reći za sebe da. i mislim da je to jako, jako pozitivno. Je. I trebaš biti i vidi se to, ovako općenito Mislim nije da se mi sad znamo 20 godina, ali u ovome koliko se znamo, uh, vidi se mm. i kuži se, da. Bilo je jako ups and downs da. Uh, od kad smo se mi Da. Da nice, lijepo. Da. The, uh, Na ulicu one. <laughs> <laughs> Imate li noćne more od uh, svih svih crime krajmova koje ste obrađivali i koje obrađujete? Nope. <laughs> Niti jedan put nisam ne. imala noćnu moru za to. Za true crime, ne. Imao sam noćne more, ali nikad nisu vezane za nešto specifično iz Same. neke epizode ili nešto. Ako išta više pazim ovako, ajmo reći mm -hmm. da sam mm to bi rekao sigurno da pregledavam stan kada dođem doma prije nego što idem spavat više puta provjerim je li sve zaključeno um, i dalje ono kroz noć ako se probudim i čujem ono neki zvuke kao je cimer, jesam ja, jel' dom kao šta se to, to da, to bi rekao da je imalo true crime utjecaja na mene, ali na same noćne more Se ja sam nekako jedno vrijeme sam bila puno paranoična. čak sam, čak sam bila ono kao se bože ono, ima sad možda tu čak sam previše ono znaš Ali bi popustila mi nekako. Mm -hmm. Mm -hmm. Ne znam, ok, sem skroz sa svime time. To je dobro. Ampak da, nočem moram misliti, da niti javljeni pot nisem imela o tome. A... Je to čudno, nismo ne trebali to priznati, morda. Ne. <laughs> uh, imate v planu, koji unsolved drug rame teme obravnavati? Pa jesmo. Imeli smo. Imeli smo. Poslušajte. Na... Če... <laughs> <To je. laughs> uh, dosta često, a uh, kada so ti unsolved, onda malo nas nervira. Kao da. Ono. Zašto, zašto mi sad to ne znamo? Da. Jel možemo, znati e, Ali, ali je dobro zato što onda vi isto možete reći neke svoje, svoje mišljenje što se možda dogodilo. Pa, pa stvarno, imali smo ih nekoliko, da. nije da smo samo jedno. Sam, teoretski nekoliko. ono zadnje što smo imali je West Memphis 3. E, teoretski baš. ono, neriješeni da, slučaj. Da. Spoiler. Planirate li napraviti svoj studiju za podcast u budućnosti? O, buraz, Te, um, buraz. Kada budemo imali toliko para, mislim da, bilo bi fora naravno, apsolutno. Apsolutno. Jedan fini studio, lijepo izoliran, sva oprema tamo, samo dođeš. Možda klimatizirano trenutno mm. je u ovom sekundi ono što bi ja volio. Um, da, ali onda imati taj, po mislim, imali bi mi možda onda i još neke podcaste tamo, ko zna. zna što bi mi nešto radili, bi... imamo mi puno nekih ideja da. i planova. Možda bi mi sponsorirali neke druge podcaste ili nešto. Ko šta, da, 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 da. šta, ko zna? Da. Uh, Hoće li ikad biti više od jedne epizode sedmično? Ne. Ne. Ja isto mislim da ne. Mislim, ne mogu zamislit... Ja, re, ja bih rekao nikad ne reci nikad. Dobro, Okay, sure. Ali u trenutno, mislim, obzirom na to koliko posla... Mm. Obo imamo, da. Uh, mislim da je to, da bi to bilo nemoguće. Ja bi volio reći, mislim, dobro, da, ajde, nikad ne reci nikad, ja bi volio reći jedno, uh, snažnije ne, <laughs> jer u trenutku kada bi mi imali vremena raditi dvije epizode tjedno i da bi nam neko drugi radio istraživanja i da nam neko drugi radi mm, edit i nešto mm, tako, mm. ja mislim da bi to vrijeme iskoristili za druge stvari. Mm -hmm. Na drugčiji način dodati ili dodati da. sadržaj sadržaju podcastu ili, ka znam, otvoriti drugi podcast ili nešto drugo napraviti. Jer ovo to mi se čini da bi onda previše razrijedilo. Jer ima ljudi kojima full paše ono od tjedna do tjedna. I to da. je lijepi raspored. Je. I ako uvedeš još neki, onda vrlo brzo idu te epizode i moraš konstantno biti kao on top of things. Mm -hmm. I često nam se jave ljudi, i često se i meni ovako jave friendovi neki koji kažu, e, sad nisam slušao ono par mjeseci, mm -hmm. ali sad sam ono u jedan vikend sam nadoknadio sve i jednostavno ispumpava duplo više epizoda da. u tom vremenu mi je, ne znam. Ne, ne slažem se s tobom, mislim da si do, dobro rekao i da, da bi zapravo e, to vrijeme trebali onda iskoristiti za nešto ekstra, za nešto ne. drugo, jer mi želimo, mislim, da volimo raditi ovaj podcast, ali ne želimo raditi samo to i htjeli bi stvoriti neki, neki svoj empire. Mm -hmm. <laughs> u, ću se iz, iz tu Baš si Koje nije samo isključivo ovaj podcast, tako da ovaj da, mislim da je, da je, da je to odgovor, mm. apsolutno. Čime ste se od htjeli baviti u životu, ako je bilo nekih konkretnih želja? Hmm. A ono, -one, astronaut, cowboy, <laughs> da, da, te fore. Ono, ali, ali nikad ne bih rekao da je, da je nešto toga bilo više Isto, nogometaš u neko vrijeme, kaj ja znam. E, ne. Ja sam no. tijela glomu i dugo i mm. jesam se bavila time. Onda iza toga sam tijela uh, imat band i to sam isto nešto imala neke momente uh -huh. uh, u Engleskoj, ali generalno ono mi je iskreno super. Organizacija koncerata i to sve to sam uh -huh. radila i to mi je super posao uh -huh. i to i dalje radi mislim za nas. Ali mislim da je doslovno, znači bit podcaster uh -huh. savršeno, <laughs> ono savršeno. Znači M što snima, ono em što smo fleksibilni i radimo za sebe, uh -huh što možemo imati live showove, eh? no. znači, to, to, jer ja volim performance, znači, taj moment imam tu. Ono, imamo, imamo ljudi koji ne slušaju, koji, koji se nazivaju našim fenovima, a opet, doslovno, možemo biti mi. Iako mi obrađujemo slučajeve, da. mi smo mi. Sve što sam ja ikak htjela kao, to je moja moj najveća želja na svijetu je biti autentična. I to što... Mi smo sada autentični mm -hmm. i zbog toga imamo ovaj posao. To mislim da ja ne znam što drugo biti mogu tako da. nešto donijeti. Da. i to i što imamo ne samo taj posao nego i vas ljude koji da. nas slušaju zbog toga. Da. Ne zbog toga što mi sad smo izmislili neku personu imamo nego zato jer smo od početka krenuli da. <laughs> samo ovako kao mi slušati slušati snimati i ljudi vi nas slušate zbog toga. I to je divno. Da, da. Ja ću, okay, ja ću nadopuniti i reći samo kao da nešto vezano za komediju, imam feeling da mi je od uvijek bilo kao cilj, mislim cilj, kao želja velika, Tu uh, to be a funny boy i onda imam you da, are a funny boy. Oh, i onda imam feeling da mi ovo dosta dobro leži u tom mm -hmm. u, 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 toj želji mm -hmm. ajmo reći uh, hoće li biti uh, nešto od u novembru Dakle, ja bi mislim bit. da da. Trebalo bi trebalo bi biti, uh, Bit će odmah, znači sad smo završili ovo za ljeto, sve smo raspredali, hvala vam. <laughs> I onda en planiramo znam, kad se vratimo raditi nešto novo. Nešto isto. novo sigurno, da, da. Nešto novo, nešto divlje. Da, da. Ha. Imamo li plan u slučaju uh, Steve Averya iz Making a Murderer? Jesi gledao to? Ne. Da čujem kako ti je policija uh, uh, i tužitelja. U, ima i hejtanja policije i tužitelja. Da, Ajmo, možemo. Uh, ne, to je Making a Murderer. Ja bih rekla da je ono prvi u, u, u skorijoj povijesti true crime dokumentarac koji je zapravo dosta počeo cijeni mm -hmm. ovaj, ono nekako gurnuo žanr što se tiče dokumentaraca. Ovo je serial, mm -hmm. je bio podcast, a ovo je i taj Steven Avery, mislim, ne znam, ne znam, to, to je bilo super meni kad je izišlo i svi smo to gledali i ono svi su imali svoje neke komentare i teorije i to sve, mm -hmm. možda nekad budemo, šta ja znam, mm -hmm. ja nisam baš načistio što mislim o tome, o okay. tom slučaju. Znači to je baš pravi slučaj, a to bi bilo dokumentarac Da, je... da, okay. da. Uh, tako da mogli bi, da, mislim mislim da bi bilo dobro, da. Okay. Koji vam je najveći cilj za podcast? I, super, thanks. Najveći cilj za podcast? da u jednom trenu ga prodat nekome i samo živjeti od toga. <laughs> ne, ne. Uh, pa mislim, naravno, ono što je ga, koliko god je nama ovo zabadno, voljeli bi moći živjet. Tako da... Dakle, da ugodno živjet od ugodno toga. Živjet, ugodno Vladodom. živjeti od toga. Ne želimo sad biti neki od multimilijarderi ili nešto, ali... Niti bi što... mogli od ovoga realno, ali ono... Živjet od toga bi bilo lijepo. Da. Uh, al da, definitivno da još više ljudi sluša, naravno u nekom kao kapacitetu. Da. Ali u nekom trenu, ne znam, možda pokrenuti još neki podcast. Možda da, da to postane. Ja bih rekla da želimo veće turneje. Mm -hmm, veće, veće kapaciteti, više gradova, više država. Da. To bi bilo super. To što ste rekli da, da možemo živjeti lagodno od toga da da surađujemo sa više ljudi u smislu mm -hmm. uh, da imamo intervjue sa ne znam nekim psiholozima, detektivima, bla, bla, bla. Yeah. To su nam neke ciljevi prema kojima zapravo idemo. Yeah ono da bude što veće. Imamo još neke stvari koje ne možemo sad baš uh, javno reći, mm -hmm. ali uh, se nadamo neke od njih su već u veću planu i nešto da. se muva, za neke se nadamo da će biti kroz neko vrijeme. Tako, Tako da imamo definitivno mislim da pošto smo prvi koji ovo radimo u Hrvatskoj i mislim da drugačije radimo od dosta ljudi, mm -hmm. mislim nekako što god nam padne na možemo napraviti da. realno i to nemamo, je jako oslobađajuće da ali. nemamo neku kutiju unutar koje da. smo smješteni nego što god nam da što god želimo možemo probati pa onda da ide što se događa World domination. <laughs> da. Ja, realno da, da. A, par ljudi je pitalo imamo ni kućne ljubimce hmm. ja tehnički dvije mačke ne Same. žive, da. Ne žive sa mnom? Same. Ali bih rekao da su to moji ljubimci. E, je tako. Da. E, mačke, jebi ga, mi smo oboje tim mačke mm -hmm. od početka i jednostavno su superiorne životinje. Apsolutno. E. E, psi super. Apsolutno. Ali apsolutno. Ali mačke definitivno yeah. Ja ja smatram i govorim to i nastavit ću govoriti to. Da ljudi koji vole mačke i koji preferiraju mačke razumiju consent. No, I no, kako no, funkcionira no, consent. No. Mačku ostavi, pusti ju i onda kad, kad ti se da, uf, dobra, će, će, će te se zabavljati. Oh, ne. Idem samo, ide samo <laughs> da govorim. Molim te, prikini, <laughs> <laughs> Koja bi bila vaša police car chase pjesma? Bam! Uuu, uh, okej. Okay. Oh. Uh, znači, ja puštam pjesmu dok me Highway to Hell je kao, prvo palo na pamet. <laughs> ne, pre -pre -kliše, mislim Ali je Vaš je zato. Dobro. Vrši uh, treba razmišljati. To bi trebalo. Niti ena pesem. Niti ena pesem. Sretan rođendan. To bi bilo super. Sretan rođendan. In so se kriste. Da. Ajde, čakaj, da otvorim Spotify in vidimo prvih par stvari, šta bi mi morda došlo. realno Charlie X, i X radi dobre dobre vrom car uh, pjesme Možda neki Ramstein. U uh, neki Kukus. Mm, primjer. Hm, ne znam, onda dolazi mi da neka vrok kao, kao da je onak neki standard koji bi trebao možda ići. Iako ne znam, možda bi išao i, i, i neki repusto, a ne znam ono, jebote. Ovo je, ovo je teško. Ovo je super ovo je pitanje, pitanje da. ali da, ako se sjetimo nakon, mm. da ćemo <laughs> Sad sam, najs... Samo se zamišljam u nekom filmu da ono kao neki lik koji bježi od policije, onda se onak spaja Spotify i ono onak traži pjesme dok se vozi. onda kao ne, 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 <laughs> ne, definitivno ne, onda kao na, na šafulu, kao ne, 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 ne. <laughs> E, sad ne znam ili ti znaš svoje, ali koji vam je astrološki uh, tri? Znači, mm. uh, sunce, mjesec i... i, i uh, uvezi, imam, imam zapisano negdje, samo moram naći. Ajde, ću reći. Mislim, djevice smo Da, djevice smo, da, djevice smo uz, uh, u, u, kao sun sign, meni je mjesec uh, big, a uh, podznak uh, mi je strijelac. Tako da mislim mjesec da me big. to... Podznak strijelac, dobro. Dosta me vadi. Uh, do, šta te vadi? Pa u vadi, u da nisam, ono, pa taj strijedac mi dobro komplimentira djevcu, ja mislim. A. Da nisam samo, ono, dobro. inu. <laughs> dobro. E, podznak sam rak, mjesec ovan. Ok. Da. E, I to mi isto, ja sam, imao sam svoju natalnu kartu pročitanu. I e, vrlo precizno, ja bih rekao da mi to je istina. Isti... Da, istina je to. Da. Znači, najdraži film, jedan film, jedna serija, jedan dokumentarac, Uf. svak. Jedan film, jedna serija, jedan dokumentarac. Da. Kao da, Ok, Star Wars, prvi originalni okay. A New Hope film. Uh, jedna serija, kao da je cijela serija da je najbolja serija. Aj, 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 aj. Ja ću reći ovako. Almost famous film, to mi je okay. najdraži film. Serija, izabraću Office, US. Reziju, jer Dobar. Dobar. Steve Carell, ne da. mogu ga. I dokumentarac, fuck. Dokumentarac. Uh, jel možemo uopće reći da smo gledali dovoljno dokumentaraca? Da, ja sam i full. <laughs> A do, ako iz, uh, eliminirali true crime dokumentaraca? Da, da, da. da? Ja da, ne da, mogu reći da sam toliko gledao. Full, da. da. A čekaj, jel bi ušao, sad ću pogledat, jel bi ušao film koji se zove Samsara? U kategoriju dokumentaraca. Ne znam što je to. E, kao, um, nema film iz, ne znam, tipa 2011. ili tako nešto. Sansare pojamu, da, ok, hvala puno na tome. Film iz 2011. E, dokumentarni slash glazba. Da, nema nikavog, nikav dijalog ništa se ne priča, ništa je, e? Nego su samo snimljeni različiti dijelovi svijeta na možda najljepši način na koji sam ikad vidio. Aha. I baš je onako neke različite kulture i različiti ljudi što rade i kako rade i samo je muzika u pozadini. I vrlo je ambientalno i vrlo je eterealno. I onak, baš sam, par puta sam ga gledao i baš je svaki put bio wow. Mm. Aj. Ja ću reći, sa sam se sjetila, uh, malo je heavy, mm. ali um, ne mogu se sjetiti, fak, morala bi se sjetiti, uh, mislim da je, ne mogu se sjetiti, fuck, kad sa sam ga pokušala naći, ne mogu se sjetiti nikako, ako, se, ako, ako, me bude, ako nekoga bude zanimalo, pošaljite mi poruku pa ću pokušat malo više uh, se sjetiti kako se zove, ali bio je dokumentarac o ženi koja je, Tipa ono tad imala 90 godina ili 99, mm. ono baš dosta, mm -hmm. koja je preživjela Auschwitz i koja je imala takav život i toliko je se užasno stvari dogodilo, a toliko je pozitivna, toliko je inspira inspirativna, i ja ti to ne mogu opisati. Žena svira pijano okay. i svira i dalje, iako ono mislim, sada je umrla je u međuvremenu, ovo je ovo sam gledala prije ne znam koliko. Uh, mislim da se zove nešto kao žena iz stana broj nešto tako Aha, mi, što okay. mi se čini nevjerovatna žena mm -hmm. nevjerojatno inspira inspirativna kažem znači da ono svi mi koji znaš ono aj, sad nisam sretna zato što ovo zato što ono full gledamo to naravno što nam fali uh, umjesto toga što imamo mislim naravno klasika ali ona mi je baš onako ostala kao ono wow mm -hmm. svaka čast nice. da si kre svega toga ostala, ono, taka jebena ljudina. Ok. I, i, i tako s tom glazbom, i ona tako onako stara, onako sagnuta, naš ono, ne može. Divna, divna, divna žena. Baš fenomenalna dokumentarica. Lijepo. Ajde, može. Nađi kako se zove, pa Provo, na, da vidimo. Da, da. E, dobro, ja bih još samo rekao za seriju Fleabag. A. Da je do, od prvi put kad sam mi pogledao, onako, u dan i pol A. i samo me, ono, kao ubilo. Jako, jako, jako dobro. Ok, amo, amo sad završit. Može. Moram ići prijateljici pomoć da više diplomski. Može. Ja se moram ići skuhat vani i kupiti si ledenu kavu u McDonald'su. Wow, to Lili je, planovi. to je moj veliki plan za danas. Ja ću ići popiti jedan espresso martini. U, uh, nice. Nisam odavljiv. Ista stvar. Ja isto <laughs> idem na kavu tehnički. I ti izdaviš na kavu. Ja. <laughs> to i nešto jesti i tako malo editirati epizodu. Zajban okay, cool. E, ok, hvala vam puno, ljudi, još jednom. Mislim, prestat ćemo se zahvaljivati, jer koji kurac. Sto e, epizoda, e, ništa. Mislim, prva sljedeći tjedan imaš neki tease. e Pa evo, jedna misterija zapravo. O, Aha, tražili ste, da, dobili evo, ste evo, da. vrlo ekspresno. E, odlično, ljudi. Mislim, gledaj, to, to je ništa drugo nego samo broj. Uh -huh. Tako da čujemo se u 101. epizodi na Mjestu zločina. Bye! Ćao!